O trećoj uskrsnoj nedjelji Božje nam riječ iznova donosi sliku susreta uskrslog Isusa i dvojice njegovih učenika na putu u Emaus. No Isus je najprije suputnik kojega ne prepoznaju, priznaju mu svu slavu i snagu spasenja, ali očekivali su od njega više. Čemu su se oni nadali? Političkom oslobođenju svoga naroda od rimske vlasti. Isus ih nije od toga oslobodio, ali ih je oslobodio od još težega ropstva, od đavolske vlasti i od vlasti zla i zloga. No prepoznajemo li znakove živoga Boga prisutnoga među nama? Zapitao se župnik Matasović u homiliji euharistijskog slavlja treće uskrsne nedjelje iz Slavonsko-brodske župe posvećene prvom hrvatskom kanoniziranom svecu Nikoli Taveliću. Bog pokazuje svoju moć u svemiru, u svijetu, u prirodi. Treba samo htjeti i znati čitati znakove. Vjerovati u Boga znači preuzeti obveze te prema tome usmjeriti i ravnati svoj život. A to se zapravo mnogima ne da. Za Božju stvarnost, naglasio je, vjernicima oči otvaraju dva stvarna znaka. To su Božja riječ. Božja riječ je istina u nejasnoćama, ali i znanje u mnoštvu informacija, te utjeha i sigurnost u trpljenju i poteškoćama. I misa, odnosno pričest u sakramentu svete Euharistije. Svi mi znamo i osjećamo koliko nam je nedostajala sveta misa za vrijeme pandemije koronavirusa, ali zato se sada još više radujemo jer po najavi naših mjerodavnih institucija svete mise s vjernicima će se početi slaviti sada u subotu 2. svibnja. Izražavajući radost radi toga, župnik Matasović dotaknuo se i odluke o neradnim nedjeljama i blagdanima, što je, kako je kazao, iznimno važno za obiteljsko zajedništvo. Kako bi se obitelj našla na okupu, kako bi djeca barem jedan dan imala roditelje uza se, ali stvarno imala uza se, ali najvažnije kako bi se cijela obitelj okupila na mistome slavlju. Ovo nedjeljno predvodio je u župnoj crkvi svetoga Nikole Tavelića misionar krvi Kristove pater Marijan Zubak, a radosnu vijest evanđelja navijestio je đakon velečasni Matija Aušić. Župnik Matasović najavio je u zajedništvu s vjernicima skorašnje slavlje svetkovine svetog Josipa Radnika, zaštitnika istoimene župe u Slavonskom Brodu, koji je također župni upravitelj. U subotu u 8 sati ujutro imati svetu misu u svetom Josipu Radniku, te na takav način u zajedništvu s vjernicima proslaviti svoga nebeskoga zaštitnika. Istoga dana misno slavlje iznova s okupljenim vjerničkim pukom bit će i u župnoj crkvi svetoga Nikole Tavelića na Jelasu. A u subotu u 9.15 prije podne u svetom Nikoli Taveliću sveta misa i to za pokojnoga Josipa Rimca, našega prvoga župnika i ujedno 33. godišnjica od njegove smrti. Na koncu istaknuo je veliku ulogu medija i interneta, posredstvom kojih je u vrijeme pandemije koronavirusa i zapriječenosti slavlja misa s narodom Božja riječ ipak doprla do vjernika. Zahvaljujemo se predstavnicima naše Slavonsko-brodske televizije koji su omogućili za vrijeme ove pandemije krize da vjernici mogu barem duhovno osvježiti se i ojačati prenoseći svete mise iz naših različitih župa. A u kojima će već sljedeće četvrte uskrsne nedjelje vjernici u zajedništvu, ali uz poštivanje posebnih mjera zaštite i opreza, ponovno nakon 40 dana sudjelovati u slavlju svete mise.